Ova mačka vidi nešto i uvjerena je da postoji duh u kući kojoj živi. Mačke uvijek počinju gledati kako bi vidjeli je li duh bezopasan ili ne. Autor ovog videa je započeo snimati svoje dijete jer ga je nešto zastrašivalo po kući. Kada je okrenuo kameru prema kuhinji, vidio je da je svjetlo počelo bljeskati i primijetio čudno ponašanje mački. I have goosebumps all over me right now. She just got scared by something. I don't know if you just saw that, but something just got thrown at my kitten in the kitchen. I can see. Ova bijela mačka gleda nešto nevidljivo. Zatim se počinje igrati s nekim koga mi ne vidimo. Vlasnik ovog videa tvrdi da nikada nije vjerovao u duhove, ali njegove mačke su često primjećivale čudne stvari u trpezariji. Pa evo video koji pokazuje jednu od njegovih mačaka i njeno čudno ponašanje kao da nešto vidi. What the freaking hell was that about? U ovom videu vlasnik mačke je mogao zabilježiti njeno čudno ponašanje. Opisao bih ga kao paničenje. Kasnije na snimku se vidi kako je nešto prošlo ispred kamere. Žena koja je stajala do njega nije gledala u kameru i nije vidjela njegovu reakciju. That was weird.